svim ljudima dobre volje, svim učenicima, nastavnicima, ravnateljima, svima vama koji ste dan škole upriličili svojim dolaskom. Uživajte u sljedećim minutama koje su vam uoči promocije godišnjaka Barac priredili nastavnici i učenici naše škole. S obzirom na to da danas, nažalost, ne mogu biti s vama i s obzirom da me ne možete čuti uživo, drago mi je što sam uporabom informacijske i komunikacijske tehnologije ipak uspjela barem virtualno ući u prostor male dvorane, kako bih rekla je poneku svoju riječ. Uskoro će se u vašim rukama naći novi, peti broj godišnjaka Barac. Ovogodišnji je broj osobito zanimljiv, ne samo zbog brojnih događanja koja su se zbila u našoj školi izvan nje, ne samo zbog brojnih uspjeha naših učenika i njihovih mentora u natjecanjima i sportu, već i zbog linkova na zanimljive video zapise koji na dinamičan način prikazuju naš prošlogodišnji školski život. Ovim video zapisima htjeli smo još više dočarati radosti minulih trenutaka, te barem djelomično zarobiti vrijeme koje nam u ovo suvremeno doba bježi sve brže i brže. Ali zato smo tu mi da ga uhvatimo, barem na trenutak. Stoga prolistajte i pročitajte šarenu lepezu članaka i fotografija koje nudimo i u ovom broju. Ostajte mi dobro, uživajte u nastavku školskog programa, kao i u stranicama našega, ali i vašega Barca. Bog!